Rat u Ukrajini, iako ulazi u godinu dana od prvog ruskog napada, ukoliko obje strane postignu dogovor, mogao bi uskoro završiti. Ruska federacija, kako tvrde, spremna je za mirovne pregovore sa Ukrajinom, ali uz jedan preduslov, a to je da nikakvih preduslova nema. No dok čekaju zvaničan stav Ukrajine, ruske snage ne prestaju sa napadima. Grad Herson sinoć je napadnut više od 60 puta od strane ruskih trupa, a tri civila zadobila su teške povrede. Oštećene su mnoge stambene kuće kao i zgrada i željezničke stanice. Sirene za zračnu uzbunu jutro se čule i u ukrajinskim oblastima Poltava, Sumi i Harkov. I dalje je najgore u Bahmutu. Više mjesečne borbe za ovaj ključni grad regije Donbas ostavile su iza sebe mnogo žrtava sa obje strane. Čak je i šef plaćeničke grupe Wagner priznao da se Rusija suočava sa žestokim otporom u Bahmutu. Bahmut nam je potreban da bi naše trupe bile u povoljnom položaju. A zašto ga nazivaju mašinom za mljevenje mesa? Jer ukrajinska vojska šalje sve više i više jedinica. Vjerovatno je prerano reći da smo blizu. Uoči prve godišnjice rata američki predsjednik boravit će u Poljskoj. Prema riječima vodećih ljudi, Biden bi trebao jasno dati do znanja da će Sjedinjene Američke Države nastaviti stajati uz Ukrajinu koliko god bude potrebno. Pomoći će i Velika Britanija, od koje je predsjednik Ukrajine zatražio moćne engleske avione. Predsjednik će vrlo jasno dati do znanja da će Sjedinjene Države nastaviti stajati uz Ukrajinu koliko god bude potrebno. Nastavit će pozivati na onu vrstu međunarodnog jedinstva kako smo vidjeli ne samo u NATO-u, već u cijelom svijetu ili ne samo u Europi. I mislim da će sigurno jasno dati do znanja da će dodatna sigurnosna pomoć, dodatna financijska pomoć, dodatna pomoć za Ukrajinu dolaziti iz Sjedinjenih Država. Ipak, iako je Rusija ponudila pregovore, savjetnik ukrajinskog predsjednika koji je vodio pregovarački tim zemlje u ranim fazama sukoba, rekao je da pregovori s Rusijom ne dolaze u obzir. Istaknuto je i da se Moskva odbija povući s okupiranih ukrajinskih teritorija i priznati zločine. Pregovori, kažu, Ukrajinci ne dolaze u obzir, već samo pobjeda, jer u suprotnom rat u Evropi neće prestati.